nam je svima pomogla. A nismo joj se uspjeli ni zahvaliti. To je učinio naš gospodar. Zašto? Ne bi više išao tražiti to drvo života pa da znam da ću umrijeti od gladu. To? Vi ovdje ljenčarite, a gospodar vas svugdje traži. A upravo se dogovaramo kako bi mi trebali suditi vještici jer nas je toliko dugo mučila. Zamolimo gospodara da nam je pokloni, a onda bi joj mi mogli suditi. Ja bih je toliko dugo mučio dok ne bi ovim kokošim jezikom pogodila što ja mislim, drugo nije ni zasluženo. Dosta laprdanja i šale. Rekao sam vam da vas gospodar traži, a vi kao da me ne slušate. No, ne treba odmah vikati i galamiti. A bili smo umorni od jučerašnjeg dana pa smo se malo odmorili. Je li tako? Ja sam vam naredio da me čekate kod izvora života, a vas nema. Pa posljedica svega toga je da je vještica prestala. A nismo znali da bi mogla pobjeći. Pa niste znali, upozorio sam vas da ne ostavljate izvor. Mi smo čuvali izvor kako si naredio gospodaru, a kad smo vidjeli da je vještica zaspala, pošli smo putem da nađemo hrane. Bili smo gladni. Tako dugo. Dok je vještica na životu, ja ne mogu osloboditi začarani dvorac. Eto Trpon, opet smo zbog tebe pogriješili. Nismo poslušali gospodara, sram te bilo. Sram me bilo. Sram te bilo, ti si svemu kriv. Obojica ste krivi, ali sad nemamo vremena o tome razgovarati. Oprostite nam, gospodaru. Ja nisam kriv, ja stvarno nisam kriva. Opet plačete. To su krokodilske suze. Imaju ih u istoj torbi zajedno sa smijehom. Što je sada? Čeka nas težak posao. Treba odmah ići za vješticom. Vidovno. Pogledaj u daljinu da vidiš gdje je vještica. Ne vidim ništa. Oštro gledaj. Ne vidim ništa. Čekaj, gospodar. Što je, vidiš li što god? Vidim tu do nekog visokog brda. Dalje ne mogu vidjeti kao da je spuštena neka zavjesa. Sve je dalje kao u magli. Napregni oči. A sve uzalud, gospodar. Ne vidim ništa.
Vidonja uzme drvo života i neka njime gleda u daljinu. Sve će vidjeti. Neće mu smetati ona magla koju je razasula zlobna vještica da sebi zamete travu. Da, neka magla preko koje ne mogu ništa vidjeti. Ta magla je laž. Razasula je svijetom laž da sebi tako osigura slobodan bijeg. Ali ona je sad bez moći. Ali dok je vještica na životu, ja ne mogu se rodeći začaran dvor. Pa dok je ona na životu ne možeš uraditi ništa. Ali čuj me dakle, kad god budeš u neprilici, a ti prihvati drvo života. Hvala ti, dobra Vilo, tvoja me je pomoć opet spasila. Bit ću ti uvijek od pomoći. Ako me zatrebaš, ti me opet zovi. Vidonjo! Vidonjo! Dirni drvo života i onda gledaj. Bože dragi! Ja opet vidim. Vidiš li vješticu? Vidim, nije daleko. Iza drugog brda malena je kuća. Tu je neki starac gospodar. Tu je vještica. Maže ruke nekom mašću. Novi pokušaj da nam umakne. Smiju se i nešto razgovaraju kao da se negdje sprema. Dugonja, Čujem gospodaru. sad dolazi tvoj posao. Pojuri onamo i uhvati vješticu. Ajoj, gospodaru, nastradat ću. Ona će me opet ukočiti. A vidi ti njega kukavice, a ja bi mogao... Nebo! Uzmi sa sobom drvo života. Zapovjedio je da te slijedi. Ako je tako, ja sam već začas ovdje. Bojim se da će mu umaći. Uzima metlu, prilazi vratima. A onda je sve propalo. Dugonja je. Otvorio vrata. Silvio Dugonja! Vještica je stala. Nasrnula je na Dugonju. Dugonja je podigao drvo i vještica se ukočila, pala je na zemlju i nariče. Dobro je. Sad je opet u mojoj vlasti. Idem pripremiti izvor života za ti. Ma što ti je, što se smiješ? Ma što se bez veze smiješ, samo se budale smiju bez razloga. Čekaj malo i ti ćeš se uskoro smijati. Ma reci mi, molim te, ja sam tako znatiželjan, čemu se smiješ? Smijem se našem Dugonji i njegovom junaštvu. Pogledaj, molim te, pogledaj. Kako je to zgodno! Jesmo li te uhvatili, stara vještice? Pustite me, bogato ću vas nagraditi. Dajte mi ovo drvce, a ja ću vas učiniti kraljevima. Da te pustimo. A nećemo te pustiti. Naš gospodar će odrediti što ćemo s tobom. Ne vodite me k njemu. Dajte mi ovo drvo, vi ćete najbogatiji ljudi na zemlji. Ne slušajte je. Neka govori što hoće. Daj meni to drvo. Ja je neću slušati. Ni ja. Čuo sam gospodara kako pripovijeda koliko je zla učinila na zemlji. Ma nisam, djeco moja draga. A ja sam uvijek bila dobra. Dobra, zločin. Oprostite mi, djeco moja draga. Najprije će malo pjevati. Kako ono Pjeta opjeva? Kikiriki. A sada neka malo reve kako sam ja morao, kako ono magarac.